Kada pričamo o zdravlju, tada moramo spomenuti i med, ali med kao hranu. A zašto je med nezamjenjiva hrana? Priča o medu je jako stara, jer je i sam med vrlo stara hrana. O tome tačno govori podatak da su u krečnjacima, koji datiraju od prije 30 milijuna godina, nađene pored drugih skamenjenih insekata i skamenjene pčele. Prema pisanju nekih autora, pčele su se javile 50 do 60 hiljada godina prije čovjeka, živjeći u zajednici sa cvjetnim biljkama. Pčelinji med je prirodni proizvod vanrednih osobina. On zauzima prvo mjesto među svim lijekovima koje nam priroda pruža preko cvijeća i ljekovitih biljaka. Med sadrži vitamine koji obnavljaju krv, umiruju živce i daju novi život. Prema pisanju nekih zvaničnika, med je jedan od najsloženijih bioloških proizvoda u čijem je sastavu otkriveno preko 70 različitih sastojaka značajnih za ljudski organizam. Sastav meda uglavnom zavisi od vrste meda. Po mišljenju naših stručnjaka za ishranu, med kao hrana nema cijenu. Nije ni čudo, jer da bi pčela sakupila 1 kg meda, ona mora da napravi put najmanje od 1,5 km do 120.000, pa i 150.000 cvjetova da obiđe. Isti taj put treba da pređe od ovih cvjetova pa do košnica. Drugim riječima, da bi pčela sakupila 1 kg meda, ona mora da pređe 360 do 460.000 km. To jest, rastojanje koje je 11 puta veće od zemljinog ekvatora. Kada je u pitanju hemijski sastav meda, obično se podaci različitih autora manje ili više razlikuju, što je sasvim logično, jer već je rečeno da sastav meda zavisi od vrste meda i od područja u kojem pčele sakupljaju med. Pa šta onda sadrži taj med? U hemijskom pogledu med je složena mješavina. On sadrži razne vrste šećera, zatim vodu, bjelančevine i druge azotne supstance, minerale, soli, fermente, vitamine, organske kiseline i drugo. Sadržaj vode se u medu kreće od 13,5 do 19,9%, u prosjeku je to oko 17%. Invertni šećer se nalazi u količini od 68 do 78%, a u prosjeku oko 73%. Ovaj invertni šećer sastoji se u približno jednakim količinama od fruktoze ili voćnog šećera. To je 39,7%. I glikoze ili grožđanog šećera, a to je 36,5%. Pored toga, med sadrži saharozu u relativno maloj količini od 0,1 do 7,8% ili u prosjeku 2,4. Pored ovih šećera, med sadrži i dekstrin od 0 do 18% ili u prosjeku 6,3. Bjelančevine su u medu zastupljene u vrlo maloj količini, i to od 0,2 do 0,3%. Ukupna količina mineralnih sastojaka kreće se od 0,04 do 0,80% ili u prosjeku oko 0,26%. Skoro svi autori su mišljenja da tamnije vrste meda sadrže 4 puta više željeza, 2 puta više bakra i 14 puta više mangana nego vrste meda svjetlije boje. Ovo zapamtite, ove godine, 2022. U 90% slučajeva kod pčelara je taman med. Šuma je proradila i gdje god je bilo blizu šuma, to je prevladalo, med je taman. Osim onih koji
Voze pčele tamo na određeno mjesto gdje su određene biljke, trave i tako dalje, gdje je svjetlije, kao što je bagrijem i slično. Što se tiče sadržaja mineralnih sastojaka u medu, može se reći da se dobar dio periodnog sistema nalazi u medu. Prema rezultatima istraživanja bugarskih autora koji su ispitivali 39 različitih vrsta pčelinjeg meda, u medu se mogu naći sljedeći minerali: aluminijum, berilijum, bor, bizmut, barium, vanadium, germanium, galium, željezo, kalaj, zlato, kalium, kobalt, kalcijum, litijum, magnezijum, bakar, mangan, molibden, nikl, natrium, olovo, srebro, silicijum, stroncijum, fiton, fosfor, hrom, cink, sumpor, hlor i cirkonijum. Kao što se vidi, obilje, bolje je reći prava riznica mineralnih sastojaka. Pored ovoga, med je odličan izvor vitamina. U njemu se nalaze vitamini B1, B2, B3, B5, B6, B12. Zatim vitamini E, K, C vitamin i karotini. Med je veoma koristan po zdravlje, ali valja znati kako se uzima. Ljudi najčešće griješe zahvatajući med kaškom i direktno ga unoseći u usta. Međutim, med treba uzimati obavezno rastvoren u čaši vode. Bilo mlake, bilo hladne, ali po mom mišljenju poželjnije je mlake vode pa i vruće. Jer hladna voda ulazi u želudac i to nije za želudac. I stvara tvrdu stolicu. Tako da mlaka voda je idealan primjer da se koristi sa medom. A onaj ko to čini sigurno zna dosta o medu i njegove hranjive vrijednosti i ljekovitosti. A inače med je najbolje uzimati prije jela. I tako dalje, i tako dalje. Ovo je dovoljno za danas. Med je hrana i to najzdravija hrana. Toliko od mene za danas. Lijep pozdrav i dobro zdravlje vam želim.